Na jelovniku proslave Dana škole našle su se ni manje ni više špagete bolognese. Kuhalo se naime u sklopu jedne od radionica koju su pripremili učenici talijanskog jezika. Kao i njihove kolege, i oni su oduševljeni što njihova škola svoj rođendan slavi na posebniji i zabavniji način. Sviđa nam se, super nam je tako, bolje nego obična nastava i super je. Moj razred je razred koji ima drugi strani jezik, talijanski, i odlučili smo predstaviti talijansku kuhinju. Radili smo špagete bolognese i evo, u pripremi smo. U proslavi Dana škole uživalo je svih 856 učenika. Njihov broj iz godine u godinu varira, no još uvijek doznajemo vlada veliki interes za upis u ovu školu. On će se možda i povećati jer u planu je uvođenje novog smjera poslovni tajnik. Također i uvjeti rada su sve bolji. Posebno se možemo ponositi, a i zahvaliti Osječko-baranjskoj županiji što nam je obnovila oba dvije zgrade sa pročeljima i evo završava se još i ovaj dio unutrašnjosti sad preko ovih uskrsnih praznika, ličenje unutrašnjosti, i nadam se da će za 120. obljetnicu biti komplet opremljena i jedna druga škola. A tu veliku 120. obljetnicu u Ekonomskoj upravnoj školi planiraju sljedeće godine obilježiti na još svečaniji način, kako i priliči velikom rođendanskom feštu.